Zašto je Metković bitan? Prije 4 godine jedna mala grupa ljudi koji su vjerovali u bolju Hrvatsku započela je priču koja je kao požar prožela cijelu Hrvatsku i danas su Mostovci u svim županijama, općinama i gradovima diljem Hrvatske. I u ovoj zadnjoj priči, u drugom krugu izbora, podržimo naše ljude koji se bore i Tomu Panenića u Slavoniji i Nikolu Grboja u Dubrovačkoj županiji, našeg borca Bulja u Splitsko-dalmatinskoj županiji, a poseban pozdrav sa prekrasnog Kvarnera i Kati Ujdur, koja bije bitku za sve nas, jer Metković je bitan. Ja sam je gledao kroz kapljice tiše, ona je svjetlo što me vodi kroz noć, po lujnim valovima ona me niše, ona je ljubav koja ne može proći. Ja bi ugledao sunce kad bi ugledao nju, ja bi imao ljepotu da je pored mene tu. Ja sam znao da ću svoju ljubav pokloniti njoj, mojoj lijepoj zemlji Hrvatskoj. Ja sam znao da ću svoju ljubav pokloniti njoj, mojoj lijepoj zemlji Hrvatskoj.